Hvaljen Isus i Marija. Kišu, šta ćemo? Ne možemo zaustaviti ono što je izvan naše moći, ali rekao bi naš nastavko, Bogu hvala. Evo smo ovako bliži jednim drugima, pa smo tu jednom u zajedništvu. Draga braćo i sestre, jer nije bilo procesije, ona vrata mora i malo druge. Da nadoknadimo onaj termin, ali ćemo gledati biti dovoljno dugi i dovoljno kratki. Sveta Kata, mučenica. Evo, tri su stvari, tri su teme koje želimo dotaknuti u današnjem blagdanu, u današnjem slavu. Sveta Kata, mučenica. Evo Kata, pođimo od toga, to je njezino ime. Kata, Katarina, Aleksandrijska. Dakle, jedna osoba povijesna koja je imala svoje mjesto i vrijeme u kojem je živjela. To je 3. odnosno 4. stoljeće. U opisu njezina života nalazimo da se rodila u Aleksandriji, to je veliki grad na sjeveru Afrike, u Egiptu ovdje, delta Nila, gdje se razvio jedan moćni grad, središte i kulture, i posla, i moći, i političke, i svake druge ekonomske. Dakle, izrastao jedan veliki, važni, značajni grad. Katarina vuče svoje korijene, dakle, iz Egipta, egipatska kršćanka iz Egipta. Njezino vrijeme života, možemo reći prema dostupnim podacima, rođena je 282. godine i njezina mučenička smrt 307. godine. U prvim stoljećima kršćanstva puno je legendi vezano uz i njezin život, ali i njezinu smrt. Ono što imamo posebno istaknuto jest kada Kata stupa na scenu, kada se čuje za nju, kada postaje poznata, ta jedna djevojka, poput mnogih drugih svoga vremena i iz mjesta gdje je živjela, postaje javno poznata i na scenu stupa dolaskom upravitelja rimskih provincija Afrike, Sjeverne Afrike, to je Maksimin, koji upravlja tim prostorom i sada on je zaljubio se, zapela mu za oko, svidjela mu se ova mlada djevojka i želi je sebi za ženu. On onako moćan, snažan, važan, kako god hoćemo reći, želi nju imati za svoju ženu. Razvodi se od prijašnje žene, htio bi uzeti Katarinu sa sebi za ženu, međutim, ponuda njegova nije prihvaćena, neće Kata. Želi je uključiti u javni život, zove je na proslave, zove je na slavlja, koja su jedno bila i vjerski obredi njihovi, ali i onda kasnije druga vrsta slavlja i gozbe i tako dalje, ali Kata ne prihvaća taj način slavljenja i ne želi biti ona koja će prinositi žrtve bogovima i sebe žrtvovati Bogu na taj način, onom Bogu i onim bogovima koje je upravitelj smatrao važno. Jer je Kata već bila kršćanka. Za nju je Isus bio važan. Za nju je Isus bio onaj kojemu je željela služiti. I kada je trebalo birati između upravitelja pa i lagodnoga života i Krista, ona odabire Krista, odabire Isusa. Ovaj želi pridobiti najprije na jedan fini način, intelektualan način, ali kada se odupire onim umnicima koji su u raspravi bili s njom
i njih pridobija za kršćanstvo. Navodi se 50 filozofa, 50 učenih glava. I nisu mogli u raspravi s Katarinom iznijeti argumente da je uvjeren u ono što je ona razumjela od onoga što je ona vjerovala, nego ona silom Božjom, snagom Božjom, oni nisu obećanja da će vam se onaj čas što ćete govoriti, nemojte biti zabrinuti, ona pridobiva njih za kršćanstvo. I sada upravitelj razluče, čini što čini, uzima onu drugu opciju, a to su muke, i Kata završava svoj mladenački život u mukama kao mučenica i kao devosvetica. Čašćena od prvih vremena, samostalnu čast njoj podignut, kasnije, evo do naših dana, tolike crkve, tolike zavjetne kapele i ostala zdanja, vidljiva i nevidljiva, koja se Katarini u čast prikazuje. Evo, to je nešto, recimo povijesno, vezano uz Katarinu. Ali sada, ono drugo dvoje što nam ostaje, kažemo sveta Kata mučenica. Što znači svet? Sveci. Imamo sveti Antoni, sveta Kata, i sveti Stjepan, i sveti Ilija, i možemo ih nabrajati toliko u nedogled nepise. Sveci su ljudi, bilo muže ili žene, djeca, mladići. Dakle, sveci su ljudi koji su ostvarili u svom ovozemnom životu onaj visoki stupanj zajedništva s Bogom, povezanosti s Bogom. Ne u znanju, mada ni ono nije isključeno, nego u svom životu. Zato imamo i svetaca koji su bili bez obrazovanja, bez škole, bez ikak nepismeni doslovci, ali su postigli taj izvrsni, visoki stupanj zajedništva s Bogom već ovdje na zemlji i uživaju potpuno zajedništvo u nebu. Kata je taj stupanj svetosti, povezanosti s Bogom ostvarila već ovdje za svoga zemaljskog života. To je ono što je Isus rekao. Budite sveti, kao što je svet Otac vaš nebesni. Svi smo pozvani na svetost. Bilo pismeni, bilo nepismeni, školovani, neškolovani, sa obrazovanjem, bez obrazovanja, mali i veliki, djeca, starci, svi smo pozvani na svetost. A to znači, pozvani smo da rastemo u tomu zajedništvu našemu s Bogom. Već sada i ovdje. Kata je to zajedništvo željela i kroz studij, kroz učenje, ali i kroz svoj kršćanski život, svakim danom je rasla. I možemo kazati, evo kao mlada djevojka, dovoljno izrasla u tomu i znanju, a nadasve u povezanosti s Bogom. I zato kada je trebala birati između Boga i onoga što joj nudi moćnik ovoga svijeta, ona je jasno znala što joj je činiti. Nisu svi sveci na jednak način postigli tu izvanrednu, izvrsnu stupanj povezanosti s Bogom, ali svi su oni ostvarili već ovdje taj stupanj, a u vječnosti rekao u potpunosti. I ovo treće, na što želim staviti pozornost, da kažemo sveta Kata mučenica. Nisu svi sveci mučenici. Sveti Ante, Sveti Franja, Sveta Terezija nisu mučenici. Ali Sveta Kata jest mučenica. Sveti Stjepan,
prvomučenik i drugi koji su u cijelom tom nizu. Mučeništvo jest onaj najizvrsniji put svetosti. A zašto? Pa Isus je sam rekao, nema veće ljubavi nego položiti život svoj za drugog. Položiti život svoj za Boga. To je najizvrsniji put svetosti. I sveta Kata je upravo uz onaj svoj svetački život kojega je imala prije mučeničke smrti, a posebno svojom mučeničnom smrću postigla taj najizvrsniji put prema nebu. Dala je svoj vlastiti život za Boga u vjeri da onaj koji oduzima joj ovdje život ne može joj oduzeti vječni život. Slušali smo u prvom čitanju danas o onim mladićima koji spremno i svjesno idu u vlastitu smrt, znajući da ih ta smrt neće odvesti u ništavilo i da im gospodar, kralj, vladar, tiranin, ubojica ne može oduzeti vječni život, nego će primiti vječni život kao nagradu. I zato, braće i sestre, kada govorimo o Svetoj Kati, ovom mučenica jest ono što je čini na poseban način, rekao bih velikom, što je čini na poseban način kao jednom zvijezdom koja na nebu u vrijeme mraka sjaji. Nije ona jedina. To vrijeme prvih stoljeća kršćanstva bilo je itekako mučeničko vrijeme. Ali kada govorimo o mučenicima, onda nemojmo, a lako se to može dogoditi, da u svojoj nekako svijesti, u svojoj glavi, pomislimo, a to je bilo nekada. Mučenici su oni koji su nekada živjeli pa su ubijeni od Dioklecijana, careva, kraljeva, to je dio prošlosti. Ono jest i dio prošlosti, ali nije samo dio prošlosti. Evo, Isus je još davno rekao svojim učenicima, ako su progonili mene, progonit će i vas. Jedne prigode studenti koji su se pripremali za svećeništvo posjetili su u Rimu papu Pija XII. I on ih tako pita, recite mi definiciju crkve. Ajde, što je crkva? Eto, vi ćete sutra biti na terenu, bit ćete u crkvi, već ste članovi crkve. Gde mi recite definiciju crkve? I javljaju se tu student koji veli, crkva je jedna, sveta, katolička, apostolska. To je ono što ćemo i mi danas u vjerovanju, to je ono što znamo. I papa veli, i stao. I veli on, i mučenička. Jer crkva, ako nije mučenička, nije Kristov. Izdala je Krista, ako nije mučenička. Evo, i sam sadašnji papa Franjo u jednoj svojoj propovjedi u Svetoj Marti, između ostalog je jedne prigode kazao i ovo. Ovo naše vrijeme ima više mučenika nego prva stoljeća kršćanstva. Možda nam se čini da to nije tako. Ali uzmimo sad podatke koje možemo naći bilo gdje sljedeći. Open Doors, to je jedna organizacija Otvorena vrata. Prošle godine, odnosno za prošlu godinu, donijela je statistiku. Ona se vodi statistiku u svijetu, progonjenost pripadnika određenih religija. Pa su između ostalog
za 2020 donijeli sljedeći podatak. Zabilježeno je oko 340 milijuna progona kršćana. 340 milijuna kršćana prošle godine je progonjeno. To znači svaki 8. kršćanin bio je progonjen ili diskriminiran ili na drugi način patio je, trpio, ugrožen je bio kao kršćan. Od 1. listopada 2019. do 30. rujna 2020. godine zabilježeno je da je u svijetu ubijeno 4761 kršćanin. Dakle, svaki dan 13 kršćana ubijeno je samo zato što su kršćani. Govoriti o mučenicima znači govoriti o vjeri danas. Jer ono što su oni nekada proživljavali, danas netko drugi proživljava. Možda nama nepoznan, možda nama i poznan, ali mučeništvo jest ono što obilježava Hristovu crkvu. Mučenici su najizvrsnije što postoji u kršćanstvu. Oni su one svjetiljke, oni su oni uzori, oni su ona živa snaga crkve, jer krv mučenika sjeme je kršćana. I mi na našim prostorima razumijemo da bismo mogli nabrajati i imenom i brojem naše mučenike. Naš Frandrija voli to istraživati, pa znamo 66 svatara je ubijeno, što u Drugom svjetskom ratu, što odmah na završetku rata. Među njima jest i grudski kapelan odašnji, Tihomir Zubac, koji je ovdje bio 1944. do 1945. dok je moglo biti. Zadnji u Grudama krstio je 2. veljače 1945. Odada mu se gubi trag i vjerojatno negdje na križnom putu kod Blajboga ili u Sloveniji negdje ubijen s drugim fratima i ne samo fratima i drugim našim sunarodnjacima i ljudima koji su bili izloženi progonima. Također, evo danas ćete imati prigodu od našega Frandrije, povjesničara i čuti nešto o onima koji su bili svjedoci vjere u vremenu komunizma. 88 slikom i imenom naših fratara, među kojima i naš fra Bonifacije i fra Martin, koji su odrobijali i na taj način svjedočili za vjeru, na taj način svjedočili za istinu, za pravdu, svjedočili za ono što je neprolazno, što je vječno. I to su mučenici našega vremena, ali imamo ih i danas. Uzmimo našega Frantu, fra Bernarda, Frandriju pokojnog i druge koji su od 68. pa na ovamo bili izloženi progonima. Ono što Isus kaže, neprijatelj će vam biti vaš ukućan. Oni od kojih ne bi nikada očekivao da će ti biti progonitelji. Oni su se pretvorili od braće u progonitelji, od prijatelja u izdajnika. I boli to, ostavlja ranu. Ili Gruđani dobro to zna. Ali mučeništvo jest onaj najizvrsniji način svjedočenja naše pripadnosti Isusu. Jer Isus je naš na križu, mučen, razapet umro, ali i uskrsnuo. Snaga mučeništva nije u tomu dati za nekoga život. Snaga mučeništva jest pobijediti kroz patnju, kroz bol, kroz muku, kroz smrt, u slavu ući. U tu slavu ušla je i naša sveta karta. Naše vrijeme, braće i sestre,
jest vrijeme isto velikih izazova, velikih poteškoća. Vidimo kakvi su sve pritisci s raznih strana. Sablažnjavamo se, zgrožavamo se nad onim što danas vidimo, kako jedna, evo, časna sestra koja je do jučer u školi predavala vjeronauku, izbačena je na ulicu, idi kući, ne možeš, nisi obavila to i to, to i to, to i to. Kako jedan policajac ne može ući na svoje radno mjesto, kako netko drugi ostaje bez posla, samo zato što mu je netko nametnuo neke svoje prohtjeve, svoje zahtjeve. I Sveta Kata bila je suočena sa takvim izazovima. Netko koji je smatrao sebe tako moćnim da je htio odlučivati o životima drugih i uzeo sebi za pravo da on je gospodar života nečijeg. Ona pokazuje ne, samo je Bog gospodar moga života. Po svom uvjerenju, po svojoj savjesti ne želim ti ni služiti, ni žena biti, ni s tobom što imati. Mogla je ona drugačije. Neko će reći, pa što nije? Što je bilo muka? Što nije rekla, eto, malo i gotovo. Ali to malo, tako je često vrlo puno. Jer to malo, naizgled je samo malo, ali vodi u propast, vodi u strovarenje. To malo jest otrov za dušu, otrov za život. Kata nije htjela to malo, ona je htjela sve i zato je izabrala Boga. Kada se god čovjek u životu suoči sa ovakvim kušnjama, izazovima, to malo ili sve, biraj sve, jer samo ti sve Bog može dati. Ljudi ti mogu dati malo da bi ti uništili sve. Sjećamo se, evo kaže, vremena u kojima su i naši frati i toliki drugi mogli izabrati nešto drugo. Trebalo je možda samo potpisati. Sjećam se, kada sam sjedio sučalice jednomu moćnom čovjeku crkvenom ovdje u Hercegovini i on mi veli, evo samo potpis, šta to znam? Šalić. I sve gotovo. Ništa nije gotovo. Tek kad problemi počinu, jer za malo gubiš sve. Juda je za malo izgubio sve. Kata to nije htjela učiniti. I svatko od nas, braćo i sestre, danas stoji pred izazovom da ne bi za malo izgubio vječnost, izgubio sve. U tom je mučeništvo i njegova vrijednost i snaga mučenika, što su oni prepoznali ono Isusovo, ono evanđelsko, ono svetopisansko, za malo muke zadobiše dobra velika. Evo, mučenici jesu uistinu jedan primjer, onaj svijetli primjer i najjača snaga crkve. Kada crkva ostane bez mučenika, izdala je svoga učitelja, izdala je svoga spasitelja. A taj mučenik čuči u svakom od nas. I u meni, i u tebi, ovoj djeci ovdje, i u svakom od nas. Hoćeš li biti na strani Božjoj, pa i po cijenu, ne znam koju, jer znali da ti Bog jedini može dati sve i obećaje sve. Amen. Hvala Isusu Mariju. Vjerujem u Boga, Otca Svemogućeg. Draga braće i sestre, na prvom mjestu pozdravljam vas Hvala Isusu Mariju. Vama ovdje okupljenima, vašim dragi, koji nas slušaju i gledaju i koji nama dijeli ovaj današnji blagdan, sretna Sveta Kata, sretan imena onima koji slave i onima isto tako koji nastavljaju svoje slave. Da se naše slave ne prestane, završi, evo svake godine, već 23 godine, uz pomoć Krapotiska, sad je Marko Vranješ tamo, ja objavljujem kalendar
njegova cijena je ista 23 godine. Što to ima s istom cijenom kao kalendar moj 14 lista 23 godine. Ali ovaj kalendar ima nešto posebno, a to je ono, koliko je moguće, izaberemo najljepše slike koje se nalaze ovdje na njemu. Meni Marko prije nekoliko dana reče, Andrija, puno je bilo tih kalendara, ali tvoj nadživi. Nadživile su ove slike i nadživile su ove poruke. Pravil nas je tako danas lijepo poučio što znači biti svjedok, što znači biti mučenik, što znači biti svoj, ostati svoj na svom mjestu. A da ostaneš svoj moraš znati ko si, čiji si, šta braniš, šta ti dobivaš, odnosno gubiš. I upravo mučeništvo je ono što je ovdje vjeru sačuvalo. Čuva je danas. Zašto? Zato što neprijatelji cijene više nas nego možda mi sami sebe. Zašto su nas napadali ovdje? Tražili su našu kuću, našu zemlju, našu baštinu, našu vjeru, pa su rušili naše crkve, ubijali naše krave. I u prošlogodišnjem kalendaru ja sam stavljao slike njihove, 66 naših bratara ovdje je ubijeno iz mržnje prema onima koji nas mrze, koji mrze i nas, i našu zemlju, i naš narod, se njima treba mora, ne znam što ovdje do mora. Onda su nakon toga, kad je druga neka sila njima rekla, ne smijete više tako, sad ćemo mi njih ubiti na drugi način. Pa su onda došli hapšenje, osuđivanje, krivi svjedoci, dvojica bez duše, treći bez glave. Isus kaže, tvoji najbliži će biti oni koji će te izdavati, prodavati. I 93 naša brata su bila od 45. do 86. godine osuđeni na preko 349 godina zatvora. Na Humsu, župa imala 10.200 vjernika, nakon 45. godine, jedno vrijeme, samo jedan je brata bio tamo. Samo jedan. A u Zenici jedno vrijeme bilo 29 naših bratara. I oni su iz Zenice pastorizirali ovu Hercegovinu. A onda nekoliko je ostalo kratkoga života, smanjeni život. I 88 naših bratara su, evo ovdje njihove slike, kalendaru za iduću godinu, su odrobijali 223 godine zatvora. Trebalo ih je ne biti, a oni su ostali. I poznali su da je Hercegovina najkršćanskiji dio svijeta. I dođe na Bosnu, evo je ovdje. Da bude poticaj svaki dan kad vidimo, Bože, hvala ti što si potvrdio vjernost naših bratara, naših naroda, naših otaca, naših braća i sestara. To je to veliko lijepo što nam kaže. Danas kaže, prav Mile je tako lijepo to izvezao, a isto tako ovaj kalendar kaže, svakoga dana možete vi to gledati, slušati, razmišljati i ostati svoj. Eto, ovo nekoliko misli, ja vam želim reći, možete ovaj kalendar kupiti po cijenu 5 maraka. Ono što ja dobijem, ja pomažem našim napredovcima u Mostaru, ima i Mađarije najviše 1474 člana i naših članova akademije. Želimo živjeti, svoje čuvati i svoje drugima pokazivati. On to ne voli, kradu, ali moramo to čuvati. Zato hvala svima koji sudjeluju u toj svijesti da trebamo ostati svoji na svom. Zato neka mu za blagoslovljen i sretan blagdan Svete Kate, a isto tako i nakon toga doći Božić, Nova godina, pa kaj, Bog nam je pomoći svima. Hvala lijepo. I napokon, i s moje strane, razumljivo, najprije hvala Gospodinu za sve što nam je dao i za sve u čemu jesmo. Hvala što smo svi zajedno. Opet u ime Gospodinovo i za Gospodinu. Hvala svima koji su
se Gospodinu i slijede njegov put s nama. Našim Katama, Katarinama, Katicama, sretan i blagoslovljen imendan. Pa nije mali autobus, kombi, malo veći. Marija, naša nada, djeca s posebnim potrebama, sad ne znam kako je, pada kiše, ne padali. Dakle, pa proći ćete pored njih, pa podržite. Evo, u ovoj godini kod nas je zbilo se najvažnije, odnosno što je bolest i smrt našeg Franje, pokojnu dušu. Ova cijela situacija određuje, evo, i današnje slavlje i također poštivajući i časteći našeg Franku, ostajemo skromni, a opet u zajedništvu. Ovdje se ništa ne prekida, u ničemu nećemo prestati. Radovi oko crkve nastavljaju se. Planovi za staru kuću, za staru župnu kuću su gotovi. Ako ovoga, započet ćemo ovoga proljeća, ovo također. I na novoj župnoj kući ima još puno toga što je uraditi i onaj prilaz da više ne izgleda onako jadno i bijedno kako je do sada. S Božjom pomoći, uzdajući se u Gospodina, a i u naše zajedništvo. Evo, da znate što je s nama i što nam predstavlja. Hvala svima, neka je blagoslovljeno i ugodno svima. Dok smo ovako u crkvi, a budemo zapjevati zbor Svete Kate. S vama je tako lijepo, Boga slavi. Gospodin s vama. Neka vas i sve blagoslови po zagovoru
Otac i Sin i Duh Sveti. Pođimo u miru. I svi fratri ovdje na